driblam isto kao što sam driblao kad sam bio klinac, kad sam igrao sa svojim drugovima na poljanče, kako da kažem. Tako nastojim da driblam i sada kad igram i ove prave velike utakmice. Driblam po instinktu, niti razmišljam o protivniku, niti o golmanu, kako ću da šutiram lijevi ugo, desni ugo, kako ću da pređem igrača na lijevu. Ja po instinktu i vazda mi je cilj da što kraćim putem stignem do gola i da uputim udarac.